ovo je naša zemlja, zemlja svih nas u Bosni i Hercegovini. Vrijeme je da to u glavama shvatimo, da to poštujemo i da smognemo snage i političke volje da postignemo temeljni unutarnji dogovor, da podvučemo crtu pod stalne sukobe, ratove, egzoduse, raseljavanja i da stanemo na evropski put i vratimo vjeru ljudima ovdje da je moguće živjeti bolje i pravednije. Drugo, to podrazumijeva da se podvuče crta pod dosadašnje negativne politike koje su uglavnom manipulirale sa općim nacionalnim i drugim interesima u svrhu očuvanja određenih pozicija i zadržavanja vlasti bez polaganja računa, propuštajući mnoge prigode vrlo važne za ovu zemlju i dogovora i evropskih kriterija i fondova i projekata i da se fokusiramo na stvarne probleme ljudi i da vratimo vjeru da ćemo ovdje pokrenuti razvoj, dovesti investitore. Nažalost, evo, samo jedan podatak koji moram reći ovdje, svega 60 miliona konvertibilnih maraka je u 10 mjeseci investirano u Bosnu i Hercegovinu izvana. To je alarmantno, to je poražavajuće. Mi moramo deblokirati ovu zemlju, poljoprivredu, energiju, kulturno-povijesno nasljeđe, potencijal ljudski koji je fantastičan i moramo izgraditi institucije koje ćemo osjećati kao svoje svi, ali koje će biti funkcionalne i odgovorne i koje će poštovati ono što su obećanja u izborima bila. Ova stranka i moja kandidatura ide tim pozitivnim smjerom. Prije 5 dana u Briselu na samitu najjače političke grupacije Europe, Europske pučke stranke, primljeni smo kao jedina stranka u ovom trenutku izvan punopravnih članica. To je jedno veliko ohrabrenje, poruka: Europa želi podržati Bosnu i Hercegovinu, trebaju joj partneri ovdje, ljudi koji žele kredibilno i odgovorno pokretati pozitivne procese i ja vjerujem da će građani 12. listopada, birači, ovu prigodu iskoristiti kao referendum za pozitivne poruke, za evropski put i za stabilnost i za ostanak ovdje i harmonizacije, to je treća poruka naših identiteta. Nije slabost ove zemlje što postojimo kao i Hrvati, Bošnjaci, Srbi ili pripadnici nacionalnih manjina ili ostali koji se uopće ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnog naroda. To treba da bude ogromna prednost, da to harmoniziramo u jedan sklad i vrijednosti i ja vjerujem da postoje potencijali u ljudima, jedna nova politička generacija koja će biti bolja od ove koja kaže nemoguće je živjeti ovdje, stalni odlasci, bez odgovornosti, bez polaganja računa i ozdravljenje te politike treba krenuti od predsjedništva Bosne i Hercegovine koji ima važne ovlasti, mnogi podcjenjuju ovlasti predsjedništva. Vanjska politika je najvažniji instrument, globalno se odnosi u svijetu vode preko vanjske politike, predsjedništvo mora to početi koristiti, nametati Bosnu i Hercegovinu zajednički kao faktor u širem smislu, sigurnosna politika je u rukama predsjedništva, imenovanje mandatara vijeća ministara, predlaganje proračuna, pozitivne inicijative trebaju odatle kretati i evo to je moja poruka. Mojim izborom u predsjedništvo vratit ćemo kredibilitet toj instituciji i jednu vjeru ljudima da se institucijama i porukama i radom može ovdje stvoriti jedno pozitivno ozračje u korist svih njenih žitelja.